što kada na raspolaganju imate golemi ulazni prostor, što smjestiti u njega i ono najvažnije, kako ga učiniti smislenim i funkcionalnim. Na to pitanje odgovor doznajte u sljedećem prilogu. U starom građanskom stanu ulazni hodnik zauzima 8 kvadrata, dok na predprostor koji ima ulogu salona otpada čak 21 kvadrat. Naš je cilj ovaj prostor prilikom projektiranja puno bolje iskoristiti, osigurati mu puno više prirodnog svjetla i dati mu novu namjenu. Na temelju idejnog rješenja hodnik i salon će se spojiti jednostavnim micanjem pregrade. Dobit će se kvadratni oblik od 29 četvornih metara koji će voditi u sve prostorije peterosobnog stana. Kako bi se novonastala ulazna prostorija što bolje iskoristila, u samo središte smjestit ćemo kubus koji će skrivati gostinski WC, s jedne strane hodnika prostor za odlaganje cipela i jakni, dok će druga strana biti takozvani gospodarski dio. Po definiranju tlocrta radovi kreću, a mi nastavljamo s odabirom materijala. Namještaj će se izrađivati po mjeri od L-gradovih iverala obloženih ogledalima. Na ulazni dio prostorije postavljaju se efektne keramičke pločice velikih dimenzija. Ostatak prostora obložit ćemo Galeković hrastovim parketom. Kompletan središnji kubus obložit ćemo tamnim ogledalima kako bismo vizualno povećali prolaze hodnika. Bićemo hrabri pa ćemo zidove obojiti tamno-sivom dulux nijansom, a zatim ćemo ih obogatiti štukaturama iz kalcera. Uz staklene fronte ormara odabrali smo i staklene Schneider Electric prekidače i utičnice kako bi sve činilo skladnu cjelinu. Nastavljamo dalje s izvedbom. A sad kreće odabir opreme za skriveni gospodarski dio. U prostoru ormara smjestit će se nova gorenje perilica i sušilica rublja, te manji aparati poput usisavača i opreme potrebne za održavanje doma. Nove WaveActive perilice rublja koriste jedinstvenu IonTech tehnologiju kojom učinkovito uklanjaju najtvrdokornije mrlje uz najnježniji tretman rublja. Također tu je inovativna SteamTech tehnologija koja učinkovito njeguje rublje te uklanja nečistoće, bakterije, mikrobe i neugodne mirise te smanjuje gužvanje odjeće. Zidovi se privode kraju. Unutar okvira izrađenih od štukatura dolaze tapete. Rasvjeta je postavljena pa slijedi montaža ormara. Uređenje ulaznog prostora je pri kraju. Kompletan središnji dio obložen je sivim ogledalima. U ovoj zoni, namijenjenoj gospodarstvenom dijelu, smjestili smo perilicu i sušilicu jednu na drugu kako bismo uštedjeli spremišni prostor. Iznimno je bitno da su nam aparati tihi s obzirom na to da je prostor otvoren prema dnevnom boravku. Ručke su jednostavne da ne bi odvlačile pozornost, a u nastavku ormara nalazi se prostor za aparate, sredstva za čišćenje i slično. Za konačan izgled interijera na sam ulaz dodali smo žardinjeru. Ispunit ćemo je biljem koje svaki prostor čini ljepšim. Držač za kišobrane i mala uska konzola jedini su elementi koji će se nalaziti u hodniku. Sve ostalo skrili smo u ormare. Sve smo odradili pa vam napokon možemo pokazati finalni izgled ulaznog prostora. Hodnik je gotov pa krenimo redom. U prvom ormaru nalazi se prostor za odlaganje jakni za goste. U drugom dijelu ormara imamo prostor za odlaganje sitnica. Dok smo u treći dio ormara smjestili prostor za odlaganje cipela i šlapa. Ajmo dalje. Na suprotnoj strani od ulaznog dijela nalaze se ormari sa prostorom gdje smo smjestili perilicu i sušilicu od gorenja, a u ovom dijelu smjestili smo dio za gospodarstvo.
Nadamo se da smo vam pokazali da takozvani veš raj ne mora biti posebna prostorija u stanu. Perilice, sušilice i ostali kućanski aparati pomnim planiranjem vrlo se vješto mogu skriti u ormare.